Ovdje vidimo glavni monitoring prozor, vidimo tablicu svih evenata, tablicu pregleda zadnjih statusa radnika, tablicu ruta koja je trenutno prazna jer u rasporedu na ovom računu nema aktivnih ruta. Rute se automatski stvaraju kad su radniku kroz rasporedu dodijeljeni zadaci i ako je u osnovnim podacima zadana smjena. Rute se formiraju po nizu tagova koje radnik mora čekirati unutar onoliko sati koliko traje smjena u kojoj su tagovi zadani. Na karti vidimo trenutno aktivne čuvare i tagove. Klikom na čuvara imamo opciju odmah poslati normalnu ili hitnu poruku. Karta se može minimizirati. Sve tablice je moguće sortirati i pretraživati unutar stupaca. Stupce je moguće suziti, proširiti, čak i ukloniti. Privremeno radi lakšeg pregleda podataka. Prvi stupac je ID eventa, zatim slijedi datum i vrijeme događaja, izvor s kojeg je događaj stigao, odnosno obavijest, to može biti čuvar, odnosno mobitel, objekt ili sam centar. Zatim imamo opis događaja, zatim imamo chat, čisto za primjer, razgovor koji se vodio vezano za taj događaj, slike koje je čuvar poslao, ako je poslao kad se dogodio neki događaj. Također imamo dodatnu pretragu, ako želimo, gdje odabiremo određene parametre i po tome dobivamo željene podatke. U glavnoj tablici evenata, ovo što sad gledamo, vidimo kako izgleda kada stiže obavijest da je čuvar u panici. Ja ću sad poslati novu namjerno. Ovdje vidimo kako izgleda kad čuvar nije bio na lokaciji. Ovako izgleda kad je završena patrola. Ovako kad je poslana intervencija. Ovako kad je čuvar potvrdio da ide na intervenciju. Ovako kad se čuvar ne miče. Sada ću čekirati jedan tag s mobitelom kako biste vidjeli kako u centar stiže poruka da je tag očitan. S obzirom da sam predaleko od taga koji sam pokušavala očitati, on je registriran za Sarajevo, došla mi je poruka u centar koja je trebala doći da je tag nepoznat. Znači da nešto nije dobro očitano.
na mobitelu piše da sam predaleko od taga kojeg pokušavamo čitati. Ako želimo odreagirati na ovu paniku, kliknut ćemo ovdje na štit, napisat ćemo na primjer hitno kod izabrat ćemo moj trenutni profil. Ovdje vidimo koordinate mobitela s kojeg je poslan status hitno i šaljemo poruku. Čuvar dobiva ovakvu zvučnu poruku, prihvaćaju. Vidimo da je intervencija poslana. Ja sam potvrdila intervenciju, znači da izlazim van. Ja sad kao admin Sanjin želim poslati dodatnu poruku Jeleni. Stiže mi poruka na mobitel, odnosno notifikacija. Recimo želimo odgovoriti s mobitela. Šaljem. Ovdje vidimo poruku kako je stigla. Rekla sam da hoću. U gornjem desnom dijelu ekrana vidimo preostale mogućnosti web aplikacije. Svaka se otvara u zasebnom tabu kako operater u centru ne bi izlazio iz glavne tablice, odnosno prekidao rad u nekom od ovih administrativnih tabova. U ovom dijelu su šifrarnici. Ovdje klijent mora ispuniti sve podatke. Ovo su podaci o korisnicima, znači zaposlenicima našeg klijenta, koje naš klijent mora ispuniti. Ovdje je prikazano kretanje čuvara. Ovdje se zadaju zadaci zaposlenicima i kasnije im ti podsjetnici stižu na mobitel i također imamo opći pregled već zadanih zadataka raspored. Ovdje je grafički prikaz osnovnih statističkih podataka. Ovdje izrađujemo izvještaje. Ovdje gasimo zvuk ako ne želimo da nam stalno pište svi događaji, alarmi. Događaji će se zvučno oglašavati sve dok čovjek ne potvrdi klikom na ove kućice, dok ne verificira da su događaji pregledani. Čim se to desi, posivit će i prestat će zvoniti. Ovdje mijenjamo temu u svjetlu ili tamnu, ovisno kako želimo. Ovdje vidimo osnovne postavke svog računa i postavke jezika.